nakon 8 godina dobar je osjećaj vratiti se kući napokon, jer razmišljao sam puno i puno sam bio van i sve to, tako da rekao sam bolje se vratiti doma i igrati za ono što se počeo igrati nego misliti o nekim drugim stvarima. Pa odlučio sam se vratiti najviše zbog toga što kako sam bio u Hanoveru i to sve, i jednostavno nije igrati isto za klub koji te ne veže ništa više od ugovora, kaj za klub s kojim te veže puno više drugih stvari. Bio sam u Hanoveru i sve, prije toga sam bio i ovdje i u Rijeci, uvijek je bolje osjećaj da ideš na pobjedu u svaku utakmicu i za igrat na 3 boda nego igrat se da bi ostao u ligi i tako. Tako da to mi je prva odluka bila zašto se želim vratiti. Želim opet imati razloga da igraš za neke pobjede i da igraš za neke trofeje, i uvijek je bolja atmosfera i puno je lakše tako igrati. Još nikad nisam istrčao na poljedu za Hajduk igrati samo u gostima uvijek, tako da još ne znam kakav osjećaj. Bio sam na klupi najviše i nadam se da će sad u novoj sezoni se publika vrati, da će osjetiti kakav je to osjećaj kad zaigraš pred punim poljudom.